pokojna nona smo sa prozora u Splitu, znači vidjeli jedan crni disk kako lagano klizi put otoka Šolte, znači put akvatorija Šolte, i to me poslije uvijek vuklo da se ja vraćam toj temi, da ispitujem malo, da istražujem i tome slično. Jer poslije toga je bilo još 2-3 interesantna slučaja, među kojima je bio i ovaj na pripremnom dijelu ove ekspedicije, a u tim pripremnom dijelu ekspedicije bio još jedan zanimljiv slučaj. Kad smo iznad otoka Šolte sam isto gledao 3 planteće kugle kako miruju na nebu. I to je trajalo možda nekih 10-ak sekunda i poslije su se te kugle izgasile u vrlo pravilnim razmacima. I znao sam o čemu se radi, međutim nisam imao dovoljno svjedoka, niko nije bio oko mene. Međutim, po završetku ekspedicije, dok smo čekali u trajektnoj luci Starigrad da se vratimo natrag u grad Split, onda smo naletili na grupu tih curica koji su se tamo kupali, onda su nam one rekle da su biti oni njeni roditelji, tamo vikendaši iz mjesta Vrbovska, da su te letjelice u biti promatrali jedno 20-ak minuta iznad Šolte, da je to trajalo jedna predstava dosta dugo, da je bilo tih letjelica više i tako. Znači, onda smo tek našli svjedoke za tu priču. Naravno da su priče o NLO-ima na neki način datiraju, većina njih iz novijeg vremena, pogotovo najnovije vrijeme uz te silne sposobnosti snimanja, fotografiranja, svega to ima. S obzirom da pripremate jedan zbornik, jednu knjigu koja će dati jedan pregled viđenja i rada ufologa u Hrvatskoj, što smatrate nekakvim prvim zapisanim viđenjem NLO-a na području Hrvatske? Pa koliko je meni poznato, imamo u arhivama Polarisa, znači našao sam jedan dokument, u biti pismo gospodina Arkulin Vlaho iz Konavala. U biti on i po priči njegovog pokojnoga djede, da je 1890 ili 92. da je bila jedna pojava u Konavlima koju je njegov djed opisao kao nekakav veliki objekat koji se tada dizao iznad vinograda i tako. Znači to je jedna pojava koja je njega fascinirala i natjerala ga da čovjeka koji onda nije mogao ništa znati od avijaciji. A dirižabli su još tek bili u povojima. Tako, tek u povojima, znači da dopiše tako jednu pojavu koju tek danas mi možemo protumačiti na jedan adekvatan način. Spomenuli ste da je i legendarni splitski novinar i pisac Miljenko Smoje također da ostavi jedan izvještaj u nasljeđe. Podatak da u biti u njegovim kronikama o kojima on pisao uvijek u biti naišao sam na jedan podatak da u biti iznad Jadranskog mora da su ribari često primjećivali razne objekte tokom noći u obliku kugli, u obliku nekakvih plamtećih kola, kotača koji se kretao po moru i tome slično. I to njega ponukalo u biti da u nekim svojim kronikama u biti i opiše tako jedan slučaj koji se desio, ako se ne varam, između Hvara i otoka Visa. Tako, a u međuvremenu je došlo... Kako je izgledao taj slučaj? Što je opisao njemu? Ne mogu reći detaljno, zato jer on to površno opisao fenomen i po priči drugih ljudi, a on je sam otišao sa nekim ribarima tamo, ne bili se i sam uvjerio da taj fenomen postoji. Znači, toga je ponukalo da i sam istražuje tako nešto. U svakom slučaju, Jadran je, meni se barem čini, jedno čudno mjesto i ne bih se baš klario da se možda neka podvodna baza NLO-a ne krije baš u Jadranu, s obzirom na tu veliku količinu svjedočenja o NLO-ima koji izlaze iz vode, ali kad ćemo se vratiti još na neke slučajeve, u našoj maloj zbirci svjedočenja o NLO-ima već ih se nakupila naravno solidna hrpica, ali nije nikad kasno za skupiti još koje svjedočenje kao što je to učinio Đulijano Vrinković. Brzina od 10 maha koji su ti leteći objekti imali je bila u ono doba, a mislim da je danas nedostižna za bilo koji zrakoplov danas u upotrebi u bilo kojoj vojsci. Dok se neinformirani kritičari ufologije još uvijek zabavljaju idejom o psihološkom podrijetlu NLO-a, u vojnim arhivima istodobno postoje dosjeji o fizikalnim tragovima fenomena. Tijekom Plave knjige, službenog projekta američkog zrakoplovstva za istraživanje NLO-a, koji je trajao od 1948. do 1969. godine, astronom dr. J. Allen Hynek razvio je poznatu podjelu bliskih susreta. Bliski susreti i druge vrste odnose se na fizikalni utjecaj nepoznatog objekta na okoliš. Arhiv Teda Philipsa, vodećeg istraživača u tom području od 1971. godine, sadrži 3189 slučajeva s pronađenim tragovima slijetanja na tlu koji su zabilježeni u 91 državi. Jedan slučaj koji spada u takvu kategoriju
ispričao nam je i Aldo Matić, poduzetnik iz Pule. Krajem 1970-ih obnašao je dužnost zapovjednika voda na radarskoj postaji kod sela Kačarevo u Vojvodini. U to je vrijeme bio pripadnik postrojbe Vojn, vojnog osmatranja, javljanja i navođenja jugoslavenskog zrakoplovstva. Postaja je bila opremljena s nekoliko različitih modela radara. Uređaji su bili radari za osmatranje 514, to je radar koji je mogao osmatrati prostor u polumeru 1200 km, znači cijeli promjer 2400 km. Manji jedan radar P12 koji je osmatrao 200 i nešto kilometra i visinski radar koji je mjerio visinu svih letećih objekata, znači aviona, bilo čega, do 80 km visine. Jedne večeri u prosincu 1977. godine posada je zamijetila pojavljivanje neobičnog objekta na radarskim ekranima. Dežurna posada nalazila se u podzemnom bunkeru, budući da su se tu nalazili svi izdvojeni pokazivači spojeni s radarskim uređajima na površini. Prvo smo uočili objekat na radarskim ekranima, na većem radaru, poslije toga na manjem. Nakon toga mu se izmjerila visina, brzina i dobio je, pošto nije bio klasificiran po nijednom od klasifikacijskih oznaka, znači naziv N, nepoznat, neprijateljski, i u skladu sa procedurom praćenja. Zbog narušavanja zračnog prostora u praćenje nepoznatog objekta, odmah su se uključile i ostale postrojbe. Radarske postaje u Osijeku, Starim Banovcima i Subotici potvrdile su istovjetnu poziciju NLO-a, no tada je nastupilo još jedno iznenađenje. Objekt je letio vrlo brzo, došao je u blizinu naše radarske postaje, tu se brzina smanjila, više ga veliki radar nije mogao pratiti nego ga je pratio mali i nakon izvjesnog vremena vojnici koji su bili van na straži su pozvali mene i kolege da izađemo vani i da vidimo nešto što se čudno događa. Naravno, vojnik nije imao pojma o čemu se radi. Izašli smo vani, vidjeli 3 leteća objekta spuštena na zemlji koji su sjali intenzivnom svjetlošću, ajde recimo kao sunce. Mjesto sletanja je bila jedno par kilometra od naše radarske postaje, tako da sjevero-zapadno od nas. Noću je to impresivno bilo. Možete razumjeti da smo prvi put u životu nešto tako vidjeli, da je bilo stvarno veliko uzbuđenje i to je nešto što ostavlja jedan dubok dojam na svakog ko to prvi put vidi. To je trajalo otprilike 15 minuta. Nakon toga smo se morali vratiti opet na radarsku, na svoje zapovjedno mjesto. U međuvremenu su lovački avioni dignuti u zrak, tada se zvale Pare, MiG-ova 21. Oni su kretali prema tim objektima na zemlji. Mi smo kao radarska postaja ih navodili na taj cilj, imali kontakt sa njima, mislim kontakt, radiokontakt, i u tom momentu kad su došli relativno blizu tim objektima na zemlji, objekti su se dignuli, počeli su letiti iz pravca Pančeva, Kačareva prema Osijeku, a prije toga su piloti prijavili kvarove na elektronici aviona, ometanja i tako dalje. Nešto čudno što se do tada nikad nije događalo u tom tipu aviona. Oni su krenuli u potragu za tim letećim objektima. Negdje iznad Osijeka iz horizontalnog leta velike brzine prešli su naglo u vertikalni i sa visinskim radarom smo ga pratili do 80 km visine. Nakon toga objekt je nestao u svemiru. Kao i u većini vojnih incidenata, zabilježeni podaci o letu 3 NLO-a